Zovem se Ana Žigo, volonter sam u Udruzi za djecu i mlade Kocka već punih 9 godina. Ko će mi se To je spirala, u bojama ćemo je složiti od mozaika, od kolaža, mozaik od kolaža. Ovako uzmeš sa papuljaču i na jednu kvačicu okačiš samo. Gdje ima mjesta? To si time sve izrezala. Ana Žigo volontira kod nas od početka. Ona je jedna od onih koje smo, kad smo mi zvali na početku da imamo jednu zanimljivu ideju, odmah prestala na sudjelovanje i na vođenje radionica. To je bila dosta optimistična u vezi svega i tako ostala punih 9 godina. Od tad zapravo vodi kreativne likovne radionice u Kocki i sudjeluje u ostalim aktivnostima. Naš djed Mraz je ili djed Božićnjak svake godine jedan od volontera na dječjoj reduti koordinira neke ostale aktivnosti. Kako vam je tetana? Dobro. Je zločista? Ne! Pa volontiram iz razloga što volim svoje vrijeme pokloniti nekom, što je za mene možda i najbolje iskorišteno vrijeme, jer ga i osobno provodim u jako lijepom društvu, zabavljajući se i družeći se sa tom djecom.